Merge. Salam aleikum. Evo puna su nam usta svima zajedništva, dijaloga, razmjene iskustava. Mi smo pokušali, Bošnjačka nacionalna zajednica za grad Zagreb i Zagrebačku županiju, da okupimo sve naše kandidate, jer su to svi naši Bošnjaci, bošnjačke kandidate, da iznesu oni svoj, da sebe predstave, da iznesu svoj program. Mislim da je ovo dobro. Nije bilo odbijanja onog rezolutnog i od jednog kandidata. Imamo ispriku od kandidata Mirsada Srebrenikovića. Molim da me na predstavljanje saborskih kandidata za 12. izbornu jedinicu iz reda Bošnjaka koju već organizirate ispričate zbog ranije preuzetih obaveza. Želim vam uspješnu tribinu i svako dobro u budućem radu. Srdačno iz sela Mirsad Srebrenikovića, predsjednik SDA Hrvatske i kandidat. Evo i to da. Mislim da na početku treba da kažem nekoliko riječi da je veoma važno da večeras zadržimo kulturu dijaloga, da nema međusobnih uvreda, da ispoštujemo dogovoreno vrijeme i da odemo svi skupa, da se pozdravimo, da se međusobno ne vrijeđamo. Ovo ćemo sve snimati i stavit ćemo na ovaj website, tako da će moći ljudi širom Hrvatske i dalje, vaši potencijalni birači, da se odrede. Mi smo prihvatili ovo kao Bošnjačka nacionalna zajednica za grad Zagreb, ovo kao, evo, i prošli puta smo to organizirali, i da to postane tradicija, i kogod pobjedi, a nek pobjedi najbolji, i narod će to odlučiti, da se pokrene inicijativa, da se organizira razgovor, koordinacija i međusobno sporazumijevanje. Mislim da nam toga najviše nedostaje. Mi sebe dovoljno ne znamo. Evo ja ću vam pročitati iz časopisa Republikanska sloboda Zagreb od 11. novembra 1926. godine šta piše jedan Bošnjak Tahir Davutbegović. Pošto smo mi ovdje svi, evo, Bošnjaci i ljubimo našu i našu domovinu i zemlju u kojoj živimo, kaže ovako nama, a ja mislim da niko od nas, ovi naši, ako Bog da, saborski zastupnika, neće se prepoznati u ovom, jer ovdje je iskrena ljubav da se pomogne našem narodu. Znači, čovjek piše, Tahir Davutbegović, u Zagrebačkoj republikanskoj slobodi 1926. sljedeće. Rodoljublje je ona naša moralna veza koja nas organski sljubljuje s ovom našom zemljom kojoj mi dajemo rad, a ona nama u zamjenu daje rod. To je veza s cijelom našom kulturom u koju ulažemo svoje napore, a ona našim očima otvara sve nove vidike. Pljačkaš i parazit ne može imati rodoljublja, jer sve ovo smatra predmetom svog harača. Pljačkaš i parazit može biti samo trgovac rodoljublja. To je čovjek koji je ovo napisao u Zagrebu 1926. godine i dosta toga je napisao, znači mi sebe dovoljno ne znamo. Ja predlažem sljedeća pravo. Prvo da kažem, krenule su razna vrsta ogovaranja, zašto to radite, vi ste za ovog kandidata, vi ste za onog, onda ono najsimpatičnije mi je bilo da su oni konstatirali da sam ja američki špijun čovjek i hoću ja sada da izorganiziram to podjelom našeg naroda, a da bi prošao albanski kandidat, onaj Aliti Yunus, jer on ima onu firmu Hermes, Dida Božo, onu fabriku u Varaždinu, a oni izvoze u Ameriku, a i Dževad radi u američkoj firmi, to je to. Tako da nemojte se ni vi sikirati što vas ogovaraju, što vam ljudi govore, bitno je kakav vam je nije čist i da su vam namjere dobro. Ja, evo, prihvatam da budem kriv,
i za onog ko pobjedi i za one koji ne pobjede, ali da se opet možemo gledati u lice jedni drugima, selam dati ruku. Predlažem sljedeća pravila igre. Znači, svaki kandidat će imati 7 minuta da predstavi sebe kao osobu, da predstavi svoj program i da se predstavi. 6. minut će zazvoniti zvonce i kazati da se ima još samo minut. Nakon tog predstavljanja imat će pravo ovdje ovi sudionici ili slušatelji vaših programa da u jednoj minuti izlože pitanje, a da vi odgovorite u 3 minute. Jednom, svako će imati pravo jednom da pita. Jednom da pita se samo. A vi odaberite koga želite pitati. Naš će Zijad signalizirati da je pretjerano vrijeme. Dozvolite mi da, ako bude uvrijeda i ovo, da mogu da prekinem toga ja i da mi date tu, da mi date, znači, da ja mogu da prekinem nekog ko bude vrijeđo, omalovažavao i tako. Znači, ja vas još jednom molim, kultura dijaloga i da krenemo s Božjom pomoći. Znači, predlažem da ovako kako je poredano po abecedi, da tako i krenemo. Znači, prvo bi išao, ja neću govoriti koga ko predstavlja i šta je to, vjerujem da će sami ovi kandidati za saborskog zastupnika. Prvo bi govorio Alija Abdić. Molim, evo, da se predstavi i da krene. Dobro večer, ja sam vam lijekim poštovani. Dozvolite da se prvo zahvalim organizatoru što je organizirao večeras ovaj skup, jer je veoma bitno da se mi možemo kandidati predstaviti, da se možemo mi kandidati predstaviti u svijetu, tako gdje sam. Ja sam Alija Abdić, diplomirani kriminalist, predsjednik stranke Bošnjaka Hrvatske i kandidat za parlamentarne izbore 2015. godine u 12. izbornoj jedinici. Rođen sam u Prijedoru, Bosna i Hercegovina, 22.10.1954. godine, a završio sam fakultet kriminalističke znanosti u Zagrebu. Oženjen, otac jedne kćeri koja je diplomirani pravnik, državljan sam Republike Hrvatske, po nacionalnosti Bošnjak sa prebivalištem u Sisku. Nekažnjavan, dragovoljac i branitelj Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj od 90. do 96. godine, te nosilac više priznanja iz Domovinskog rata. Tijekom svoje profesionalne rada u Ministarstvu unutarnjih poslova Republike Hrvatske u policijskoj upravi Sisačko-moslavačkoj obavljao sam odgovorne dužnosti kao što su zapovjednik više policijskih postaja, načelnik općeg komiteta, donačelnik granične policije i sl. Od 2003. godine aktivno sudjeluje u razvoju civilnog društva i unapređenju opstojnosti identiteta nacionalnih manjina na dužnostima. Predsjednika Gradskog vijeća Bošnjaka i nacionalne manjine grada Siska u periodu 2003. do 2007. godine. A danas obavljam dužnosti. Vijećnik sam Bošnjačke nacionalne manjine u gradu Sisku i Sisačko-moslavačke županije. Potpredsjednik sam Bošnjačke nacionalne zajednice Hrvatske. Predsjednik sam Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije, te predsjednik stranke Bošnjaka Hrvatske. Iz dosadašnje aktivnosti u bošnjačkim asocijacijama upoznat sam sa svim problemima sa kojima se susreću pripadnici nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj. Dozvolite mi da kažem i razlog za kandidaturu. Odlučio sam se kandidirati na parlamentarnim izborima 2015. godine u 12. izbornoj jedinici kao kandidat nacionalnih manjina Albanaca, Bošnjaka, Crnogoraca, Makedonaca, Slovenaca. Zbog propuštenih 12 godina naših predstavnika u Saboru Republike Hrvatske koji nisu zastupali manjine u ime koji su izabrani, nego su zastupali svoje osobne interese. Cjelokupan njihov rad može se svesti na riječi, nisu vrijedni spomena. Poštovani pripadnici nacionalnih manjina, Bošnjaka, Albanaca, Crnogoraca, Makedonaca i Slovenaca, pozivam vas da se aktivno uključite i svojim prijedlozima učinite moj program još boljim i relevantnim, a predlažem izborni program. Implementaciju Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj. Manjine su suočene
Sa poteškoćama zapošljavanja u državnoj upravi, pravosuđu, policiji, javnom sektoru, u jedinicama lokalne uprave i predstavničkim tijelima jedinica područne regionalne samouprave, gdje pripadnici nacionalnih manjina pod istim uvjetima imaju prednost. Međutim, to u praksi nije dokazano. Primjer, u Sisačko-moslavačkoj županiji temeljem Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina trebalo bi biti 78 zaposlenih Bošnjaka. Danas je zaposleno svega 2. Nije bolje ni u drugim gradovima Republike Hrvatske. Zato predlažem za uspješnu realizaciju zapošljavanja nacionalnih manjina detaljnu analizu i akcijski plan te edukaciju ljudskog potencijala za uspjeh rasta gospodarstva Republike Hrvatske. Drugo, opstojnost nacionalnih identiteta manjina, kulture, religije i povijesti. Ovo je moguće provesti samo kulturnom autonomijom, održavanjem razvoja i iskazivanjem vlastitih kultura, očuvanjem i zaštitom kulturnih dobara i tradicije nacionalnih manjina kroz programe. Treće, poboljšanje uvjeta asocijacije nacionalnih manjina. Nažalost, u proteklih 12 godina naši saborski zastupnici nisu ostvarili suradnju sa pripadnicima nacionalnih manjina koji su predstavljali. To valjda ja kao predsjednik Bošnjačke nacionalne zajednice unazad 8 godina u gradu Sisku i kao predsjednik Bošnjačke nacionalne zajednice Hrvatske dobro znali. Zato predlažem koordinaciju svih asocijacija nacionalnih manjina sa ciljem provedbe detaljne analize rada, rad identifikacije problema sa kojima se nailaze u svom radu, osiguranja, poboljšanja uvjeta njihova rada koji se odnosi na radne prostore, opremljenost, financijska sredstva za programe nacionalnih manjina, ravnopravnu raspodjelu financijskih sredstava za programe manjinskih asocijacija iz državnih proračuna Republike Hrvatske. Čovjek sam sa jakom osobnošću, visokim moralnim kvaliteta, razvijenom svijestu za opće dobro svih građana, a jamčim provedbu ovoga programa u cilju boljitka zastupljenosti navedenih nacionalnih manjina i svih građana Republike Hrvatske. Poštovani pripadnici nacionalnih manjina, Bošnjaka, Albanaca, Crnogoraca, Makedonaca i Slovenaca, izađite 8. studenog 2015. godine na izbore, poklonite mi povjerenje, zaokružite broj 2, vaš kandidat Alija Avdić, diplomirani ekonomist. Hvala vam lijepo. Sada bi išao kandidat Alen Džomba iz Gunje. Izvoli Alen. Zahvaljujem. Dobro večer. I svega pozdravio bih Bošnjačku nacionalnu zajednicu grada Zagreba, Zagreba i Zagrebačke županije. Kao i sve vas, Bošnjakinje i Bošnjake, koji došli ovdje večeras, kako bi u jednom kulturnom dijalogu postigli konstruktivne prijedloge koje ćemo danas sutra i proučiti u stvarnosti. Ja sam Alen Džomba, rođen sam 5. siječnja 1989. godine, po zanimanju sam magistar prava. Dolazim iz Gunje, kandidat sam na predstojećim izborima u 12. izbornoj jedinici za izbor saborskog zastupnika iz reda albanske, bošnjačke, crnogorske, makedonske i slovenske nacionalne manjine. Moram reći da sam kandidat stranke Naprijed Hrvatsko progresivni savez Ivo Josipovića, kao i udruge Bošnjaka branitelja Domovinskog rata Hrvatske Vukovarsko-srijemske županije i Bošnjačkog kulturnog umjetničkog društva BiH. Razlog moje kandidature kao i mojih ostalih kandidata, protukandidata koji nisu bili u saborskim klupama je nezadovoljstvo dosadašnjim vodstvom, koje je po meni bilo u jednu ruku nedopustivo i zanemarivo. Da i kao pripadniku Bošnjačke nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj određenim zakonima i pozitivnim propisima kao i ustavnim zakonom prava nacionalnih manjina su ostvarena relativno sva prava. Smatram da upravo na tim zdravim temeljima nije napravljeno dovoljno, jer je to osnovni razlog zbog osnovnih razloga i kandidature. Što se tiče političke platforme, političkog programa koji mislim provesti izborom, svakako je prije svega inicijativa prava pozitivne diskriminacije pri glasovanju. A to je upravo ono evo što je čuo na ovim, što na ovim izborima nemamo, a takve inicijative nije bilo u prethodnom mandatu, te mislim da je to jedna velika greška. Također, Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina posebno pri zapošljavanju, te očuvanje nacionalnog identiteta o kojem toliko
svaku kandidaturu, svi govorimo, a zapravo ne znamo naći način na koji ćemo to uraditi. Smatram da je najbitniji dio, da su najbitnije asocijacije bošnjačke udruge koje bi kao čuvari našeg identiteta, znači počevši od Kudova kao i ostali, zapravo čuvali taj identitet, a da bi uloga saborskog zastupnika mene u Saboru bila zapravo njihova potreba. Također, htio bih reći da u dosadašnjim mandatima naših zastupnika dogodilo se to da imamo dvije političke stranke, manjinske dvije političke stranke koje međusobno slabo ili ne komuniciraju, koji imaju polulegitimno ili nelegitimno vodstvo. Jer mi ne znamo na lokalnim izborima ko su ovlaštene osobe za podnošenje određenih kandidatura. Gdje se, s druge strane, ljudi sami kandidiraju bez odluka njihovih stranaka. Znači, nešto ne funkcionira. Smatram da izborom mene, saborskog zastupnika, s obzirom da novi zahtjevi, interesi i zahtijevaju novi profil saborskog zastupnika koji je neopterećen upravo ovakvim osobnim anonimitetima, kako političkih stranaka, tako i njihovih predstavnika, izaći na izbore 8. studenog 2015. godine, te zaokružiti broj 3, to sam ja, Alen Džumba. Hvala. Hvala, baš se držao vremena. Treći kandidat je gospodin Lutvija Graca iz Rijeke. Evo, izvolite. Dobro večer, Marjeva. Ja sam Lutvija Graca, diplomirani inženjer strojarstva. Dolazim iz Rijeke. Evo. I sad bih htio reći malo o mom životopisu. Rođen sam 6.5. 1957. godine u selo Dujke, kod općina Sjenica. Zatim sam otišao u Novi Pazar gdje sam završio osnovnu školu. Srednju školu sam završio u Beogradu, višu školu sam završio u Čačku, visoku školu sam završio u Rijeci. Nakon završetka fakulteta u Rijeci, radio sam u tvrtki Bimont, a nakon nekog vremena osnovao sam privatnu tvrtku. Privatnu tvrtku sam osnovao 90. godine i od tada sam se bavio negdje cirka do kraja 2008. godine. U Ukrajini u poslovnoj viziji sustava poslovanja simpatije su mi okrenute bile prema u periodu kada sam se bavio poduzetničkim djelovanjem, vizija mi je bila i bavio sam se sportom. Moj u krenju poslovne vizije i u sustavu poslovanja simpatije su mi okrenute prema primarnoj proizvodnji, u stvari nove vrijednosti. Tako u poslovnom sustavu plan trening deo i instaliran komplementirne spoje trgovine i proizvodnje. Usporedo sa podničkom gradio sam i karijeru sportskog djelatnika kroz angažman i nekoliko sportskih sredina. Zbog izrazite sklonosti boksa k sportu, a i sam sam se nekada aktivno bavio boksom, u periodu od 1992. do 1996. godine član sam izvršnog odbora boksarskog kluba Rijeka iz Rijeke. Od 1998. do 2000. godine obnašao sam dužnost člana odbora međunarodnog suradnje Hrvatskog saveza profesionalnog boksa. Od 2005. godine do danas nalazim se na mjestu predsjednika Hrvatskog saveza profesionalnog boksa. Bio sam domaćin i suorganizator 44. kongresa VBC-a pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske. Održano u 2006. godine u Dubrovniku, na kojem je sudjelovao preko 100 zemalja. Ove aktivnosti omogućuju mi brojne i značajne kontakte i suradnju sa najvišim državnim dužnosnicima, što sam znao poduzetnički i uspješno i poslovno pravilno kapitalizirati. Više puta sam bio na prijemu kod predsjednika Republike gospodina Stjepana Mesića i premijera Republike Hrvatske, te se susreo sa nizom najviših
vladni članove i državni dužnosnike. Do sada nisam previše javno sudjelovao u radu manjinskih udruga, ali sam od osamostaljenja Hrvatske aktivno, financijski i organizacijski pomagao udruge i pojedince. Dakako, pomno sam pratio stanje organiziranosti naše udruge i uočio sve organizacijske deficite koje valja ispraviti. Iz tih razloga sam odlučio da se biračkom tijelu ovih nacionalnih manjina stavim na raspolaganje i da zajednički napravimo iskorak u načinu zastupanja naših interesa u Hrvatskom savjetu i Savjetu za nacionalne manjine Republike Hrvatske. U tom pravcu smatram da trebamo uraditi sljedeće. Otkloniti uočene slabosti u komunikaciji na relacije saborskih zastupnika u druge nacionalnih manjina. Podići stupanj organiziranosti kod udruga nacionalnih manjina, uvođenje programske povezane udruge i pojedinaca kako na lokalno, tako i na nacionalnoj razini. Uvesti ravnopravnost i ravnomjernost kod sufinanciranja programa s naslova Savjeta nacionalne manjine Republike Hrvatske. Obećanje. Nakon četvrtogodišnjeg saborskog zastupnika, saborskog mandata, obećanje. Imat ćemo dobro organizirane manjinske udruge i organizacije koje se bave očuvanjem nacionalnog identiteta, povijesti i kulture, čiji je organizacijski potencijal na daleko višoj razini nego što je to danas. Imat ćemo pravednu raspodjelu sredstava koje se dobivaju iz državnog proračuna, a što će rezultirati sa profesionalnim angažmanom nekoliko sposobnih ljudi koji će profesionalno raditi na podizanju kvalitete izrade i realizacije programa naših udruga. Eliminirat ćemo loš utjecaj tzv. Bošnjačkih političkih stranaka koji u borbi za naklonost potencijalnih birača i članova loše utječu na ukupno stanje odnosa u redovima pripadnika bošnjačke i ostalih nacionalnih manjina. Dapače, manjinske udruge koje se bave identitetom pitanja, čelni su ljudi tih stranaka doživljava, čelni ljudi tih stranaka doživljava konkurenciju, te svojim djelovanjem destruiraju organizacijski potencijal manjinskih organizacija. Smanjit ćemo napetnosti i svađačku retoriku među manjinskim udrugama, što šteti ugled, stupnju organiziranosti i svakoj drugoj aktivnosti koja ide u pravcu očuvanja nacionalnog identiteta pripadnika pojedine manjine. Pripadnici manjina bit će razmjerno zastupljeni u državnim i javnim službama sukladno Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina. Moj način obnašanja zastupničkog mandata ostaće kao model rada manjinskog zastupnika koji će biti na korist manjinskim udrugama i koji će biti obvezujući za sreće mlađeg zastupnika koji će kao umiljeni bivši zastupnik biti od velike pomoći u mnogim radu na koji na korist bošnjačkih i drugih zbornosti. Dodao bih, u prvom trenutku sam se malo zbunio, a razlog jeste. Potreslo me je u petak sam bio u Gunji na otvaranju džamije. Već nekoliko dana jednostavno ne mogu doći sebi, doživio sam nakon toga. Kad se sve to završilo, išli smo u jedan kafić, sjeli smo tamo, razgovarali smo sa nekom gospodom, ta gospoda je išla ča. Nakon toga, jedan gospodin je pitao, a recite mi koji je od vas dvojice? Ja sam rekao, ja. Onda sam izašao vani i donio sam svoj letak. Taj letak sam podijelio, on je pogledao, on je rekao, dobro, koliko plaćate, koliko plaćate, prostite, koliko plaćate, kaže, šta plaćate? Pa kaže, vrtili su se juče janci i nama je 200 kuna poruđena. Ja bih molio sve ovdje prisutne, a posebno ljude u Zagrebu, da izađu na izbore, da glasuju, da ne dovodimo te ljude u poziciju koju smo ih doveli da im se plaćaju, da izađu na izbore i da im se plaćaju za glas. A to se događa, ljudi, oni imaju puno poteškoća sa svim što im se dogodilo u poplavama, a ne da im se kupuju, da se kupuju glasove. Evo, toliko hvala.
dao riječ gospodinu Nedžadu Hodžiću. Ja sam Nedžad Hodžić, 58. Ali sam ovo izmanjeno. Zanimanjem sam diplomirani inženjer elektrotehnike, u Hrvatskoj sam od 88. u privatnom poslu od 2007. odnosno 8. na predsjednik Bošnjačke demokratske stranke, jedan od osnivača. Sam politički aktivan i u zadnjem 7. sazivu Sabora Republike Hrvatske odnašao sam dakle, dužnost zastupnika albanske, bošnjačke, crnogorske, makedonske i slovenačke nacionalne manjine. Ja bih rekao da prvo trebamo Bošnjaci, prvo radi se o najboljem narodu, bez obzira na naše razmirice, jer ja sam imao priliku da vidim kako i drugi funkcionira, pa i u politici. Ali imamo jedan problem, od toga ću početi pa ćemo se onda vratiti, mi imamo problem da stavimo sve na svoje mjesto. Mi večeras govorimo o koordinacijama, o nekakvom zajedništvu. Dakle, mi samo trebamo reći, ako se neko želi baviti politikom, neka to radi na način kako se politikom bave. A politikom se bavi na način da se priključiš određenoj političkoj stranci, da zastupaš određena politička stajališta i da pokušavaš svojim političkim radom i djelovanjem dati nekakvu doprinos razvoju. Udruge, ovisno o tome što su im programska načela, bave se sasvim drugim pitanjem. I bojim se da ovdje večera smo krenuli, kad ja dođem u Sabor, ja ću napraviti profesionalno, ću ja angažirati, ne mogu ja profesionalno angažirati nikoga u preporodu ili u nacionalnoj zajednici, dakle to su naprosto pravne osobe koje su zasebne. Dakle, mi trebamo staviti sve na svoje mjesto i funkcionirat ćemo kao narod na najbolji mogući način. Rijeka. 2001. kad sam ja doselio iz Poreča u Rijeku, uz sve probleme koje su Bošnjaci tamo imali, dva džemata, klanja se na dva mjesta, nema džamije, prostori su bili na katu od nacionalne zajednice gdje su djeca trenirala folklor u nekakvoj maloj prostoriji. Danas, uz sve te naše loše stvari, neslaganje, ne znam nija, mi u djeci imamo islamski centar, i ja sam jedan od prvih vakifa, one malo manje džamije koja je trebala biti. Danas imamo vijeća, danas imamo nacionalnu zajednicu, imamo tri prostora, imamo kulturno-umjetnička društva, imamo zborove, dakle imamo u 14-15 godina jedan veliki pomak. Isto i na razini države, pa i u politici. Dakle, mi možemo pričati o Saboru, o kandidaturama. Morate znati, Sabor nije mjesto gdje se rješavaju problemi bošnjačkih udruga, bošnjačkih... Dakle, u Saboru se donose zakon, Sabor je političko tijelo. I mi bi trebali u Saboru Republike Hrvatske biti prisutni, evo hvala Bogu prisutni smo već 12 godina, mi moramo biti prisutni jer gore se rješavaju ili se, pa i prema našoj matičnoj zemlji zauzimaju stajališta koja su nekad vrlo opasna, dakle mi moramo biti u politici. Što se tiče ovog saziva sedmoga, dakle, ja ne mogu prihvatiti te ocjene da se ništa ne dogodilo, da se, kako ste rekli, tu, ne znam, ne primijećeni smo. U sedmom sazivu Sabora, prvo, sve četiri godine u Saboru Republike Hrvatske uvedena praksa da se 11. sedmi, dakle dan sjećanja na genocid u Srebrenici, sjednica Sabora prekida, cvijet Srebrenice se dijeli svim zastupnicima i govori se o tom našem zlu u tragediji. Mi to moramo kao Židovi podbacivati svake godine pod nos, da podsjetimo i evropsku i svjetsku javnost šta nam se dogodilo. To je rezultat. U Saboru smo u sazivu zaposlili tri naše cure. Nije bilo prvi. To je rezultat. U zadnje godine mandata smo povećali za 1 milijun kuna udrugama sredstva iz proračuna Republike Hrvatske. To je rezultat. Branili smo integritet Bosne i Hercegovine, prekidali sjednicu na svaki pomen trećeg entiteta, Hrvatsku nacionalnu Bosnu, lijepom našom počitku. Dakle, to su krupne političke poruke koje smo mi slali i Sabor je za to. Vi možete govoriti da ćete vi kao saborski zastupnik, ne znam, iskoordinirati pet naših kudova. Nećete. Mi smo kroz politiku povećali sredstva. Dodijelili sredstva, naravno je udrugama da to sad
kako bih rekao, optimalizirate i uradite, to je vaša odgovornost. Ne može se govoriti, mislim da su pogrešni koraci, da se ništa nije napravilo, urađeni su krupni pomaci. Ja vas pozivam da samo pogledate na YouTube-u intervju koji je sa mnom napravio Fatmira Spavić, pa ćete vidjeti kako neko drugi gleda na te mandate. Ne moram ja to provjeriti, da to pogledajte tamo pa ćete vidjeti. Za nekoga je prekinut sjednicu i pričat kad se govori o trećem entitetu, dakle to trebaš prvo imati petlju, jer to izaziva strahovite reakcije. Ja sam i prijeteća pisma dobijao gore. Dakle, ja vas pozivam dakle, da činjenično razgovaramo, vi znaš kao nekakve paušalne ocjene, nekakve priče, nekakve... Dakle, da govorim o činjenicama. Što se tiče sljedećeg osmog saziva, period u kojem će se Bosna i Hercegovina približavati Europskoj uniji, je jako bitan da ne izgubimo mandat. O tome treba pričati i ta borba će i ovaj puta biti vjerojatno između albanskog kandidata i nekog od naših kandidata. Tako da o tome treba voditi računa, a ja sam pomakao skup u Dubrovniku zbog ovog danas i očekujem da bili argumentirano razgovaramo bez iznošenja bilo kakvih neistinitih. Dakle, ja nemam nikad problem da se činjenicama razgovara. Ako govorimo paušalno bez argumenta, onda možemo ispričati tri romana kuzemo. Ja ću vas pozvati da razmislimo o ovom mandatu, jer izbori se ne dobijaju bez infrastrukture. Dakle, nije dovoljno kandidirati se pa ćeš dobiti izbore, izaći za mod, nego ću glasati za tebe. Mi kao ja kao kandidat Bošnjačke demokratske stranke i sve naše turbulencije koje smo prošli u stranci, iza sebe imam ogranke, imam zaposlene ljude, imamo stipendiste, dakle želim da znate da trebamo stipendiramo 37 ljudi, a apropo Gunje, kompletno od dana poplava koje su bili prisutni sa pomoći ljudima, čak sam ja jedno još prespavao zajedno sa njima, jer taj posljed dobio u 11 sati navečer, dakle napravili smo puno toga i zato je taj skup u Gunji koji nije nikakva opet, da, mi smo organizirali skup, mi smo ljudima poželili sretan povratak u svoje domove, organizirali smo jedan lijepi koncert dole, zapavu, deskavi alkohola i sve je proteklo u najboljem mogućem redu. Dakle, ja ću samo pozvati da razmišljate na sljedećim parlamentarnim izborima ko od Bošnjaka ima najviše šanse da dobijete izbore, jer borba za parlament će opet biti između nas i albanskog parlamenta. Sada bih dao riječ gospodinu Senadu Pršiću. Assalamu alejkum, dobro večer svima. Ja ću iskoristiti ovu priliku da vam se ukratko predstavim. Ja sam Senad Pršić, kandidat sa Bošnjačke nacionalne zajednice Hrvatske na predstojećim parlamentarnim izborima. Rođen sam 23.3.1956. godine u Savskom mostu, Bosna i Hercegovina. U Puli živim od 1975. godine sa suprugom i troje djece. Vodim obiteljsku tvrtku sa svoje dvije kćeri, Vita Silverta, društva za posjedovanje u osiguranju, mire osiguranju. Završio sam diplomski i specijalistički studij ekonomije u Rijeci. Inače sam kao društvena odgovorna osoba aktivan u radu našim asocijacijom i posebnom u nacionalnoj zajednici Bošnjaka Istre već 20 godina. 10 godina sam predsjednik nacionalne zajednice Bošnjaka Istre, a u Bošnjačkoj nacionalnoj zajednici Hrvatske sam bio predsjednik u jednom mandatu. Ono što bi naveo kao bitne razloge svoga kandidiranja na ovim predstojećim parlamentarnim izborima je prvo činjenica upravo to da sam dugogodišnji aktivist u organiziranju i radu bošnjačkih asocijacija, da dobro poznajem potrebe i probleme s kojima se susreću naše asocijacije. S druge strane, kroz ovaj rad dugogodišnji sam razvio i dobru suradnju sa drugim manjinskim zajednicama području Istre, a i šire, i mislim da je to također jedno dobro iskustvo i temelj da bi se mogao razmišljati o toj kandidaturi. Isto tako je ne manje važna činjenica da ni ja, ni Bošnjačka zajednica Hrvatske nismo zadovoljni sa radom dosadašnjih saborskih zastupnika, posebno u vezi suradnje sa manjinskim udrugama organizacijama.
Mogu reći da ono što je naše iskustvo u tome, da se ono ipak prije svega bilo okrenuti stranačkih problema i rješavanje stranačkih pitanja, pa kada smo ih pozivali na sastanke, onda bi se uvijek najčešće rekli da oni za ono što rade odgovaraju svojoj političkoj stranci, ne nama, a kad dođu izbori onda traže i naš glas. Dakle, problem je bio više zbog toga što te naše do sada političke stranke koje su predstavljale nisu bili dio naših organizacija, nego su djelovali posebno, izdvojeno i ja bih rekao čak često puta i iznad naših, postavljaju se iznad naših udruga i organizacija koje rade na očuvanju i njegovanju našeg identiteta, kulture, tradicije, običaja. Dakle, to je također jedna od činjenica koja se ne može pobiti, evo, gospodin Hožić je ovdje do mene, koliko je meni poznato, nijedan sastanak nije održao sa ovim bošnjačkim asocijacijama, udrugama, kako bi se vidjelo koji su problemi, kako se oni mogu zajednički rješavati, tako dalje. Dakle, i to je, znači, bitan razlog i motivacija za moju kandidaturu. Isto tako, motivirana je želja da svoje umne, stručne i socijalne predispozicije stavim u funkciju jačanja našeg identiteta i dovođenja u ravnopravni položaj svih manjina koji bi zastupao sa građanima, svim građanima u Republici Hrvatskoj. Bitne odrednice moga programa su zapošljavanje, ravnopravnost i kultura. Što se zapošljavanja tiče, ono što je važno spomenuti, mi imamo Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina koji nam jamči u slučaju ravnopravnosti, govorimo o državnim i javnim poduzećima, prednost kod zapošljavanja ukoliko imamo iste uvjete, no međutim činjenica također da taj zakon nismo u potpunosti konzumirali, odnosno nitko nije kontrolirao njegovu provedbu i tu smo došli u situaciju da smo vrlo podzastupljeni odnosno na one mogućnosti koje taj zakon pruža. Dakle, postoje šanse i mogućnosti da se tu isto zaposli određen broj, pogotovo mladi obrazovani ljudi. Kada smo postavili tih pitanja konkretno, recimo nekim općinama, gradovima, uvijek bi dobili odgovor, pa nema poslali za naše, sad je takva ekonomska situacija, tako dalje. No, međutim, činjenica je također da ljudi odlaze u mirovine, da ljudi iz raznih razloga postoje fluktuacije radne snage, i zbog toga bi bilo potrebno napraviti planove u općinama, gradovima, županijama kako bi se postupno kroz određeno vrijeme mogli zapošljavati pripadnici bošnjačke, ali drugi manjina koje bi zastupao. Isto tako je činjenica da manjine u kojima, gradovi, općine u kojima manjina čine znatan ljudi u stanovništvu i živi dugi niz godina u većem broju, bi trebalo i stvarno regulirati njihovo pravo na čelne funkcije u općinama, gradovima, funkcije i županiji, po ugledu na neke druge zajednice. Mi imamo, recimo, u Istri dobre iskustva sa talijanskom manjinom koja ima u brojnim gradovima u Istri ušla u statut kao takav i ima pravo na funkcije do gradonačelnika, vijećnika, do župana itd. To je samo jedan primjer, mi imamo u Hrvatskoj gradovima gdje također živimo u velikom broju, drugi niz godina također bi se to pravo moglo ostvariti i kroz to bi stvorili uvjete da prisustvo tih naših ljudi na takvim funkcijama izbjegnemo mogućnost bilo kakve diskriminacije prema pripadnicima naše i ovih drugih manjina, posebno kod zapošljavanja, što je vrlo važno. Dakle, to je jedna situacija, znači normativnog karaktera koja bi se dala postići, naravno uvijek potrebne pretpostavke da je, što kažu, sazrelo vrijeme za jednu takvu situaciju, to možda nije bilo moguće u nekom prošlom periodu, ali danas mislim da je došlo vrijeme da se to može i takako ostvariti. Zatim bi inicirao da ono što također fali, to znači to da se potpiše akt između Republike Hrvatske i naših matičnih država manjina koje bi zastupao, otvoriti recipročnom pravu pripadnika nacionalnih manjina na sve ono što imaju i pripadnici većinskog naroda u tim državama, odnosno tamo gdje je to moguće, po uzoru na neke druge zajednice, na primjer, Italija stoji iza Talijana koji žive u Hrvatskoj, postoji sporazum Italije i Republike Hrvatske u tom pitanju. Nadalje, u zadnje vrijeme, pogotovo Srbija stoji i dobro surađuje sa Srbijom u Hrvatskoj, recimo tako i predstavlja Srbiju u Hrvatskoj, Bosna i Hercegovina još uvijek, koliko ja znam i razgovarali, sa njima nisu toliko uključeni da stoje iza nas i to bi bilo potrebno promijeniti, a tako treba vidjeti kako stoji stvar kod drugi, ove manjine iz naše grupe. Što se ravnopravnosti tiče, trebalo bi donijeti propise kako bi sve manjine stavili u isti položaj. Naime, po zakonu ispada da smo mi svi jednaki ravnopravni u stvarnosti, to i nismo. Pa evo, navest ću samo par primjera da ne duljim. Recimo, iz ove naše grupe koje predstavljamo,
imamo 65.000 birača, dok neke manjine koje imaju 5.000 pripadnika imaju svog saborskog zastupnika, a mi koji imamo 5 narodnosti i imamo 65.000 imamo jednoga. To je također situacija koja se dala o tome razgovarati, promijeniti, to je jedna budućnost. Pa kasnije kad bude pitanje. Sada bi dao riječ gospodinu Suadu Salkiću iz Rovinja. Svima, ja sam Suad Salkić, dolazim kao što reče cijenjeni domaćin kojem zahvaljujem cijeloj Bošnjačkoj nacionalnoj zajednici grada Zagreba i županije Zagrebačke na ovom gospodinu. Ne čujem. Dolazim iz Rovinja. Rođen sam 14. siječnja 1967. U mjestu Cazin, gdje sam završio i osnovnu školu. Jedan dio školovanja sam nastavio u Sarajevu da bi završio u Zagrebu školu unutrašnjih poslova, a kasnije sam radio na raznim poslovima gdje sam i zbog beneficija i u mirovini. Jedan dio mirovine sam stavio u mirovanje i radim u obiteljskoj trgovini suvenira u Rovinju. Predsjednik sam vijeća Bošnjačke nacionalne manjine grada Rovinja i bio sam u prethodnom mandatu predstavnik. Razlozi kandidature kako nas je uputio voditelj i domaćin. Kao prvo, u ovih mojih 7-8 godina otkad sam aktivan u bošnjačkim asocijacijama, shvatio sam jednu stvar. Onog trenutka kad dođe neki novac, to javni novac iz proračuna, bilo lokalnih, bilo državnih, sve što su dobro krenuli Bošnjaci raditi, u tom trenutku počinje se rušiti, znamo iz kojih razloga. Iz tog razloga ja bih vas zamolio da vam pročitam ono što sam na početku svoje kampanje i ovjerio kod javnog bilježnika. Ja, Suad Salkić, a kao kandidat za zastupnika za 8. saziv Hrvatskog sabora u 12. izbornoj jedinici u grupaciji naših 5 nacionalnih manjina, odričem se svih donacija tijekom izborne kampanje u korist potrebitih građana. Također molim sve one koji su poslali upite i žele poduprijeti moju kandidaturu financijski da to učine na način da potrebitima u svojoj lokalnoj sredini pomognu na način da im plate račune za režijske troškove ili nađu načina kako da im pomognu, jer svatko od nas najbolje zna ljude u svojoj sredini, ili da ta sredstva proslijede za pomoć sirijskim izbjeglicama. Isto tako potpisujem da ukoliko postanem zastupnikom u Hrvatskom saboru, odričem se sredstava za rad s biračima, bazom, također u korist potrebitih građana u iznosu od polovice tih sredstava, a drugu polovicu ću dodijeliti savjetu za bošnjačko jedinstvo kojeg ću osnovati netom poslije izbora. Čovjek sam iz naroda i poznajem vrlo dobro sve probleme svih nas jer se borim zajedno i prolazim kao i svaki pojedinac od vas. Između ostalog bih htio istaknuti da ću se zalagati za ravnopravnost pripadnika nacionalnih manjina u svim sferama civilnog društva. Ovo napominjem da svi dobro otvorimo oči u ovih još 5-6 dana do izbora, da ne nasjedamo na ono što pojedinci zagovaraju da su profesionalni političari, da samo njima to pravo pripada. Kome to pravo pripada, to će u nedjelju odlučiti birači. Dakle, nema profesionalizma, mi kao narod ćemo izroditi jednog kandidata. Isto tako, druga činjenica što me ponukala, što bi svaka od zajednica htjela biti k-
krovna. Ja se kao čovjek počinjem ježiti od te riječi. Mi smo krovna, nije politika krovna, zajednica je krovna, vijeće je krovna. Znate da je ova država potrošila nekoliko miliona kuna na naše manjinske izbore za vijeće nacionalnih manjina, koja su uz 85%, možda i 90%, samo mrtvo slovo na papiru. Ulaskom u Sabor ja ću se boriti da se u Zakonu o lokalnoj samoupravi dovede prvo financiranje tih vijeća u red. U izmjenama ću tražiti da onoliko koliko dobiva vijećnik u svakom gradu, da polovicu tih sredstava dobiva i vijećnik nacionalne manjine. To, jednostavno na to imamo pravo. Nadalje, bit ću čvrsta spona i most, i ako budem izabran, iznenadit ćete se ko će sve biti nekoliko uglednih naših ljudi savjetnici za pitanja naša sa matičnom zemljom. I s obzirom da je u ovom prvom, prije vašeg pitanja, ostala još jedna minuta, znam samo da ću vam u ovoj rečenici reći da je za mene bitan mali čovjek. Dakle, za njih ću se boriti sa svim mogućim raspoloživim sredstvima koja mi stoje na raspolaganju, normalno prema hrvatskim zakonima i pozitivnim propisima, jer mali ljudi su u ovim vremenima prepušteni sami sebi u ovom beznađu koje je stvorilo tolike razlike da imamo, nažalost, sve više ovih takozvanih elita, pa i u našem manjinskom narodu. Te male elite, ja ću im reći stop, zajedno sa svim onima koji zaokruže ime Suada Salčića. Hvala vam. Evo sada dajem riječ gospodinu Sulejmanu Tabakoviću. Jedino za njega nismo stavili da je iz Zagreba. Pa i nisam. Ja živim u Zagrebu. Dobroveče, salam aleikum. Ne znam da li se čujemo. Ne. A čuje, jel? Dobro. Dakle, Sulejman Tabaković. Rođen sam u Bosanskoj Dubici. Imam dvoje djece i suprugu. Hanu i Tarika i supruga Mira. Magistar prava. Položen pravosudni ispit. Moja karijera je bila kroz pravosuđe, pa kasnije kao odvjetnik jedno kratko vrijeme, poslije toga u gospodarstvu negdje. 87. godine došao sam u izvršno vijeće Socijalističke Republike Hrvatske. Dakle, od 87. godine radim u institucijama Republike Hrvatske, branitelj sam, priznato mi je 2 godine staža. Je, pa da, znam. Međutim, znate, kad ovako, evo, hvala vam što ste pozvali Bošnjačka nacionalna zajednica, bez obzira što ste imali onaj sastanak kada ste birali ko će vas predstavljati, lijepo je ovakav sastanak napraviti, trebali smo to napraviti svugdje gdje je koncentracija Bošnjaka u Republici Hrvatskoj, dakle u Gunji koja ima negdje oko 1650, u stvari taj kraj, u Istri, u Rijeci, gdje nas ima. Međutim, ovaj aktivizam koji sam čuo ovdje večeras, malo mi začudilo da su moji prethodnici u ovoj svojoj kandidaturi na ovakav način prezentirali. Ja ću biti toliko slobodan da ne bih parafrazirao, pa da ne bih slučajno nešto ispustio. Članak 81 Ustava Republike Hrvatske kaže šta se radi u Saboru. Kad se kandidirate na neko radno mjesto, na primjer za šefa kirurgije, onda tamo piše završen medicinski fakultet, specijalizacija 5 godina, 10 godina radnog iskustva, pa možete biti šef kirurgije. Ili viši savjetnik u upravi, znam kolega ovdje Ružinić, vjerovatno neki koji ste vi radili, onda kaže završen pravni fakultet ili fakultet, pa onda imate 5 godina radnog iskustva, položen državni stručni ispit ili pravosudni ispit, ili 10 godina radnog iskustva, budete viši savjetnik za službenika. U Saboru raditi, znate, moramo izabrati čovjeka, neću svoje ime tu upotrijebiti, ću vam reći koje su karakteristike. Dakle, ovako, Hrvatski sabor po članku 81 odlučuje donošenje promjene Ustava. Donosi zakone, dakle sve zakone. Ovo što su kolege prije mene pričali kako će promijeniti ovo, napraviti ono, to je malo smiješna situacija za svakog koji imalo zna pravo. Nemojte se ljutiti. Zbog toga što organski zakoni, kao što su zakoni o lokalnoj upravi, samoupravi, izborno zakonodavstvo, finansiranje itd., donose se sa 101 glasom, ne sa 77.
Prema tome, u svim tim organskim zakonima ne možete ništa napraviti, možete biti dovoljno vispreni i dovoljno sposobni kao pravnik da tu aktivnost na određen način provedete. Što će sada u ovome saboru, sa 8. sazivu, vjerovatno biti vrlo bitno. Zašto? Zbog toga što su svi prijavili, malo začuđujući. Vidio sam da je doktor Prgomet prijavio 14 ljudi i jednog pravnika. Živi zid nemaju ni jednog pravnika. Most, u masu tih jedinica nemaju pravnika. Tamo bi trebalo sjediti 98% pravnika, kao što sjediš u svim civiliziranim zemljama u svijetu. Dakle, čitava Europa tu priču ovaj. Dakle, osim donošenja zakona, donosi državni proračun, odlučuje o ratu i miru, vrlo bitno, i o tom su, dakle, sve one poveznice sa NATO-om i ostalim, donose akte koji izražavaju politiku Hrvatskog sabora, kao što je rekao gospodin Hođić, donosi strategiju nacionalne sigurnosti, ostvaruje građanski nadzor, odlučuje o promjeni granica, raspisuje referendum, obavlja izbore odgovornih saboru onih tijela koja nas u stvari najviše muče, kao što su DOR, kao što je USKO, kao što je DSV, koji na određeni način zapošljava uhljebe, one ljude koji nam u stvari ne štite naša prava. Svi su govorili ovdje da će nešto zaposliti. Taj proces je već krenuo, znam. Taj članak 22 stav 2, 3 i 4 je bio jednim tumačenjem moga ministarstva uprave na osakačen na jedan određeni način, rečeno da se nacionalne manjine ne mogu zapošljavati u lokalu regionali, dakle u bolnicama, vrtićima i školama. To smo izmijenili u nacionalnom programu za 2015-2018. Osobno sam sudjelovao jer radi ministarstvo uprave, to sam zaboravio reći, u službi za politički sustav prava nacionalnih manjina i zaštite ljudskih prava. Dakle, sva ova prava koja se de facto na određeni način loše provode, dolaze kod mene na stol. Ovdje imaju dosta osoba koje znaju da je takva situacija, dakle i kod organizacije, koordinacija i udruga i vijeća i tako dalje. Dakle, na tom mom radu kojim ja 28 godina radim u institucijama Republike Hrvatske, mogu reći da problematika koja se vidi od osnovu, dakle kroz udruge, vijeća i ostalo, on drugčije izgleda nego kad vi primjenjujete taj zakon, u stvari kada na određeni način štitite tih ljudi kroz zakon koji je Republika Hrvatska, odnosno Hrvatski sabor donio. Evo vidite, na izborima za vijeće i predstavnike imamo 36 vijeća, je samo izabrano je 18 predstavnika na nivou Republike Hrvatske, negdje su, dakle, 3 do 7% maksimalno izlaznost bila naših ljudi. Onda se bunimo zašto ne govorimo o vijećima. Dakle, to je ipak zakon o udrugama, jedan potpuno drugi. Ovo udrugama, zakon o udrugama i zakon o političkim strankama, to su tri paralelna zakona koja potpuno na drugi način determiniraju naša, dakle, svih nas. S obzirom na to da radim 28 godina u upravi Republike Hrvatske, da znam jako dobro proceduru saborsku, da poznajem jako dobro i Ustav i Poslovnik i sve ostale zakone, ono što je Republika Hrvatska potpisala s Europskom unijom, a to je, dakle, Lisabonski ugovor koji ima 475 strana, ugovor o pristupanju i tako dalje, smatram da samo pravni u ovim turbulentnim vremenima pred nas, koja dolazi jer treba vratiti 40 milijardi dolara kuna u 16. i 17. godini za ova sve dugove koje smo imali, bit će vrlo, vrlo teška i bit će moguće zaposliti, a to obećavam, 97 ljudi, pošto Srbi imaju 193 čovjeka zaposlenih u ministarstvima, nama pripada bar pola od toga, jer nas je 100.000 kao nacionalna manjina, njih 187. Hvala. Hvala. Evo, ispričao se. Evo, do sad je znači ipak zadovoljno je bilo, kultura dijaloga je ispoštovana. Ja bih predložio, znači, pitanje, jedan minut, ali da krenemo sad u početku, ja bih da napišemo prvo sa ove ovamo strane, lijeve, 5. Samo jedan, prije nešto. Informaciju, da. Samo informaciju. Kako? Nevres, Jukić. Jukić, Nevres. Dalje? Mehmet Hrđević. Hrđović.
Vaše ime? Minka. Prezime? Đanić. Đanić Minka. Hvala vas. Evo, pet smo s ove strane, da onda kako je ovo išlo po redu. Prvo pitanje, vi gospodin Mirsad Pezerović iz Gunje. Ja bih imao pitanje za kandidata Alena Džombu, koji dolazi iz Gunje. On je, koliko znam, predsjednik općinskog vijeća Gunja. On je bio u kriznom stožeru za ove poplave, znači, i molio bih ga da pred svima ovdje odgovori koliko je puta upisao Nedžada Hodžića ili stranku BDSA koja je dolazila od Nedžada Hodžića, da je neki donacija općini Gunji donirao. Evo, toliko da. Zahvaljujem pitanje, ali ja ću se ustati, možda nekako nekako tamo na svojih redova. Glasnije. Je li to sada? Evo. Da, to nisam rekao kada sam izlagao nekakav svoj životopis i kandidaturu, da obnašam i funkciju predsjednika općinskog vijeća općine Gunja. Kao ovlašteni koordinator u to vrijeme za zapravo za primanje svih donacija, kada je bila ona frka, ako se sjećate, sa Crvenim križem, gdje jednostavno to nije bilo dostupno. U izlaganju gospodina Hodžića sam čuo to, evo prvi puta, moram reći, s obzirom da možda je gospodin Hodžić to nekom osobno, nekom iz svoje stranke donio, međutim, pitanje općine Gunja, tamo gdje su donacije dolazile, gdje su se zaprimali, gdje su se upisivali, zapravo to možete provjeriti. Ja kažem, imate www.gunja.hr, ćete vidjeti ispis svih onih koji su pomogli, direktno preko općine, a gospodin Hodžić kao saborski zastupnik možda imao nekakve svoje druge kanale kojima je pomagao, ali kao vijećnik, odnosno predsjednik općinskog vijeća, ja to nisam niti vidio, a nismo to niti zaprimili. Sumnja je veća time što smo sjedili na jednom sastanku gdje je bilo obećano da će obnovu džamije koju smo sada imali prilike vidjeti, gospodin Hodžić će inzistirati na tome da se da Ministarstvo poljoprivrede, gospodine Jakovine, zajedno sa njim, koordinaciji dodijeli kao pomoć 1 milijun kuna, međutim i to se nije dogodilo, to bi isto trebalo pitati zašto. Zašto nam je Vlada Republike Turske i TIKA dala 500.000 eura, a naš saborski zastupnik kojeg imamo, kojega su trebali prije svega jedno vrijeme, gdje se to mogli spominjati, nije napravila. Tako da bih rekao da ove činjenice o kojima ste govorili da želite argumentirano raspravljati, možete pogledati na www.gunja.hr, bit će vam sve jasno. Evo. Hvala. Drugi, Jukić Nevrec. Nismo se dogovorili za ta pravila. Govorim da se ovdje dva čovjeka govori o mom radu, da ja nešto kažem o svom radu. Dakle, kad su se poplave dogodile, nazvali smo Idriza Efendija Vešića i nazvali smo Zijada Pezirovića i rekli šta mi kao stranka možemo da napravimo. Šta ljudima treba, dakle, osim ono što smo svi skupljali stavili za posao. Rekli su mi Neđade, ljudi su bez bonova, bez cigareta. Uzeli smo 20.000 kuna stranačkog novca, odnijeli, sastali se sa Idrizom Efendijom Vešićem i Zijadom Pezirovićem, taj dan cijeli obišli u dva mjesta, tamo gdje u dvorani, ja ne znam ta mjesta točno, i još u drugom mjestu, ponijeli ugovore, dakle imate ugovore po 200 kuna nama u dokumentaciji kako za svaku donaciju, i u 90 obitelji dali po 200 kuna, a 2000 kuna od tih 20 uplatili na račun, na prijedlog Idriza Efendije Vešića, na račun Međlisa Islamske zajednice Vinkovci, jer mi je rekao, jer sam njega i osobno pitao, treba li ti šta, kako stojiš, jer ipak trebaš sa ljudima, pa mi je rekao, ne, ja sam dobro, ali mi ova Efendija njemu ako može pomoći. Dakle, to vam je dokumentirano, imate ugovor o tome, imate dokumentaciji stranke. Druga stvar, moje kolege iz Sabora, jasno, i moja firma, moja firma je donirala 1100 kvadrata, a nas, 8 manjinskih zastupnika, je donirala još 1100 kvadrata pločica i odvezli smo ljudima šleper s pločica. Uzeli 4 djece da stipendiramo,
Picado klubu omogućili da dođe na Europsku prvenstvo u Poreč, dakle našim sredstvima, to je od onih 300 tisuća kuna koliko stranka dobije za moj rad, stranački rad u cijelu godinu. Dakle, mi niti smo uplaćivali općini, niti smo to trebali, mi smo to po našoj liniji stranačkoj donirali ljudima koji su trebali, a što se tiče obnove, točno je, ministar Jakovina je obećao da će to obnoviti. 5. januara u ministarstvu su imali sastanak Idris Efendija Bešić, načelnik Gunje Lučić i ja, kod Jakovine u ministarstvu, čovjek je obećao, nije to napravio, to nije moja krivica, nego ministar. Dobro, vreme je prošlo, evo samo... Samo jedan prvi odgovor, znači na ovo... Minut, na ovih, da, da, na ovih 1100 kvadrata, ali tako, pločica. 2200. 2200, da. Istina je, to sam zaboravio reći, ali to je bilo u 18 sati. Ne, 18, ne, to je bilo u 18 sati dan prije izbora za vijeće nacionalnih manjina gdje se dijelilo zapravo stranačkim krugovima, da. Niste formirali stari uredi. Jeste vi? Ja bih postavio pitanje, gospodinu Hodžiću. Šta je stio postić sa 10 deka kafe i kilo kristala šećera na predizbornom skupu u Gunji? E, toliko od mene. Hvala. Vidite, vanji poklanjaju mandarinu, poklanjaju jabuku. Mi smo platili 1600 javni prostor u centru grada, kao stranka. Vašoj općini platili ili organizirali da se stavi šator, poslali 300 ljudi, organizirali ručak i sa njima zajedno proslavili njihov povratak u Gunju. I na tom skupu, to je bilo prije 3-4 dana, još ću jednom ponoviti, 300 i nešto ljudi je bilo, na kraju smo podijelili i 300 paketića i ta nas je priča koštala, ne znam koliko nas je koštala, to je bio razlog. Naravno, izbori su, osim što sam pomagao sve vrijeme, dao stipendije i to smo napravili. Šta je tu loše? Bravo. Krđović. Poštovanje, pitanje za bilo koga kandidata. Ne, ali morate reći za koga. Pa evo, za gospodina Hodžića recimo. Ajde, dobro. Znači imamo jedan problem u Hrvatskoj gdje nam se ljudi izjašnjavaju Bošnjaci, još uvijek Muslimani i dosta Hrvati. Jer se nešto na tom polju može poduzeti, to je konkretno nešto najbitnije, ja mislim da možda. Slično priču, da mi emocije rade da moram ustati da bi odgovorio na to pitanje. To je zajednički problem, nije samo posao politike, nego i drugo. Znali smo često reći da, vama trebaju glasove, neka ide u matični ured se mijenja onaj ko će biti. To je zajednički. Ljudi nam se javljaju sa problemom posla. Kad trebamo pozvati na ovaj zakon ustavni, na članak 22, šta si po nacionalnosti, koji je dokaz, onda mi moramo skenirati, odete na provjeriti u matične u knjige, u registar birača, Hrvat, crtice. Naša djeca uopće ne dobijaju nacionalnu odrednicu kada se upisuje sa 18 godina. Pišu crtice, piše se Hrvat ili nešto što je bilo u starom. Dakle, to je bošnjački zajednički posao, ja vas molim da ga poradimo. Ovaj će sastanak proći, izbori će doći. Borba će biti između jednog našeg kandidata i albanskog kandidata. Tu će biti osnovna borba. Njih je, ja ću vam to sad otvoreno reći, ako znaju, nek znaju, ako ne znaju, evo i nek saznaju. Njih je u popisima birača više nego nas. Znači, oni uz malo bolju organizaciju nas pometu iz Sabora, pa se mi možemo sami što bom baviti dalje. Ne, možemo, što se tiče nas, mi smo i ovaj. Koliko je moguće učinili jedno mjesto da se mladi promijene, da svi mi ostali dođemo do toga da što nam je nacionalna odrednica, a tu nam treba zajednički front. I sad tu nećemo ovim diskusijama, posao moramo napraviti svi. Organizirati tribine, prezentacije, pojašnjavati, raditi. Radimo koliko možemo, napredujemo u tom smislu, ali još smo daleko od toga da smo svi unutra kao možemo. E, hvala. Može li? E, samo dva minuta. E, molim vas da... Molim, samo dva minuta i idemo. Minut. Oproste, samo jedno pojašnjenje. Dakle, ovako, Crnogorac u Republici Hrvatskoj 4.1.1990. Makedonija...
Makedonaca je 4490, Slovenaca je 13200, Albanaca digli su se sa 13000, ima 16570, koliko se sjećam, i nas ima 38780 u biračkim popisima. A po popisu stanovništva, po popisu stanovništva po kojim smo sada radili za vijeća, rađeno je po popisu stanovništva zato što Ustav i zakon prava nacionalnog manjina kaže 1,5%, pa onda onaj, da li ima 200 ili ima 500, zavisno od toga za vijeće ili predstavnika, 22670 po popisu. Taj popis 22670 je dakle bio 2011. godine, i za 2011. godine, zahvaljujući Nedžadu, to se mora priznati, na kraju kao svima vama, i u Gunji, i u Zagrebu, Bošnjačkoj nacionalnoj zajednici, Džebadu i svima ostalima, uspjeli smo jako puno ljudi odvesti, dakle, da promijene ovaj, izbor Srbana u Bošnjake. To je bilo u stvari pravi stvar. E, hvala. Stoji konotacija, krivi podaci. E, sada bi, sada bi dao riječ gospođi ovoj Minki Đani. Malo mi zaparalo uho, jer gospodin je naveo tri asocijacije bošnjačke u Sisku da izvršava dužnost, pa ga lijepo molim, kako je moguće da ste tako ambiciozni, a imate samo dvije osobe bošnjačke nacionalne manjine zaposlene. Može? Hvala lijepo. Hvala lijepo na pitanju, pitanje je zaista na mjestu, ovako ćemo vam odgovoriti. Da. Bošnjačka nacionalna zajednica, kako rekoše kolega i vi sami znate, ne zapošljavaju, nego naprave preporuke i urgiraju. Kako nismo zaposlili više? Nismo zaposlili više što od 2003. godine u Sisku je predstavljalo Bošnjake Stranka demokratske akcije. Stranka demokratske akcije je stranka koja je radila u svome interesu, nije radila u interesu Bošnjaka i nisu ih zapošljavali. Naime, i ova dva što su zaposlene u Sisačko-moslavačkoj županiji, prešli su u stranku SDA samo dok se nisu zaposlili. Čim su zaposlili, izišli su oba dva iz stranke demokratske akcije i više nisu čak ni članovi stranke. Kada ova naša stranka, koja je u usponu, stranka Bošnjaka Hrvatske, koja je rođena u petom mjesecu ove godine, ima već dvije organizacije, krene tijekom idućih godina daleko šire, ja vas uvjeravam, bez obzira na saborske izbore, da će u Sisku biti najviše zaposlenih bošnjačke nacionalne manjine zahvaljujući našoj stranici Bošnjaka. Zaista ispravljamo. Hvala lijepo na pitanje. E, hvala. Evo. Ne, ali popisat ćemo. Nevirović. Drugi, koje? Dizdarević. Treći. Ima neko treći da može da postoje pitanje. Treći. Četvrti. Kjemo. Demirović. Peti. Dobro, evo. Dobro. Vi, izvolim. Ja nemam pitanja, ako dozvolite da ja jedan komentar radim, dozvoljam. Jer ovdje iznose se razne poluistine, neke kvazi činjenice i tako dalje. Ali bi se zadržao samo na ovome, reko gospodin Tabaković je govorio o popisima, ja sam tim govorio, pa su ove brojke zapravo obrnute. Ali htio sam nešto konstatirati što je rekao gospodin Ožić, a to je da svak treba raditi svoj posao i tako dalje. Nigdje nije zapisano zakon da političke stranke predstavljaju manjine. Dakle, mogli bi postaviti pitanje, koja politička stranka predlaže Albance u ovim izborima i mnoge druge nacionalne manjine. Dakle, preko političkih stranaka su zastupljeni samo Srbi i Bošnjaci. Mi pa obom sa tri stranke. Prema tome, nikakav ekskluzivitet nije predstavljanje u Saboru samo preko političkih stranaka, isto tako nije samo preko pravnika koji imaju položaj i pravo na kraju krajeva. Sastav Sabora odražava sastav stanovništva i tako treba biti. Hvala. Ferid Izdarević, izvolim. Ne, mora, to zvonjuje. Ime reci kod koga želiš, mislim, jer sad svi, onda se to produži. Reci konkretno koje osobe. Koliko očekujete glasova da ćete dobiti na ovim izborima, svakih od vas?
prisutni? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, da li ste znali ili očekivali da će vas ovoliko biti kandidata za Bošnjačku nacionalnu zajednicu? Treće, ja bih... Ne može to biti pitanje. Jedno je pitanje. Izvini, treće, jedno je pitanje. Neka nam gospodin Prčić objasni kako to biti sa Bosnom, Bosnić i reciprocitet. Koliko je Hrvata u Bosni nacionalna manjina? Jer je rekao da treba to uspostaviti, a za gospodina Salkića, kako to misli ustanoviti krovnu neku organizaciju našu, a kažete da ih nemamo već u Hrvatskoj, ne možete da možete. Ja bih, pošto je ovdje postavljeno, dogovorili smo se o pravilima igre. Pravila igre, jedno pitanje. Evo sada jednom odgovorite, molim vas, po dvije minute na ovo pitanje, a pokušajte odgovoriti na sve ovo. Možete postaviti četiri pitanja, ostali po jedno pitanje. Ne, evo odgovorite. Mene je gospodin Dizdarević jedno pitanje. Tako je. Feride, koje hoćeš pitanje da bude... Koliko je sad? Koliko će dobiti glasova, jesu li znali da će biti 9 kandidata? Osam. Evo, ajde, to je pitanje. Zaista, ovo je kratki odgovor. Ovo je pitanje u redu. Moj stručni žiri, koji sa nama radi već mjesec dana, analizirao je sve jednog pojedinca. Mi, stranka Bošnjaka Hrvatske, dobiva duplo više glasova nego Bošnjačka demokratska stranka i stranka demokratske akcije. I mi pobjeđujemo. A jesu znao da će biti ovoliko ostalo? Što se tiče kandidata, vjerujte mi da sam očekivao i ove neke koji su odustali. Hvala lijepo. Evo ovako, znači što se tiče očekivanog broja glasova, naravno da ćemo mi svi ovdje naprosto reći da ćemo mi dobiti najviše, to će se pokazati 8. studenom, tako da ne bi po brojkama, naravno da vjerujem u pobjedu, imam jednu bazu birača u Vukovarsko-srijemskoj županiji, tako da je normalno očekivati ovaj uspjeh na ovim izborima. Što se tiče kandidata, ne znam, ovo su mi prvi izbori, pa ne znam. Klasa. Gledajte, koliko ću dobiti... Približi. Koliko ću dobiti glasova? Ne znam. Vidjet ćemo u ponedjeljak koliko će biti. Ja se nadam da će biti dovoljno da prođem i da budem parlamentarac. A ja bih samo jedno... Jedno kasnije pitanje, sad je ovo odgovor na ovo pitanje. Ovo je ovako visko u parlamentu za 1672 glasa. Za dobiti izbore morate imati infrastrukturu. Dakle, ne možete dobiti izbore bez ljudi na terenu i infrastrukturu. Mi naše glasove baziramo na prvo interesu i tri cure koje rade u Saboru, pa njihove obitelji uže i šire, dakle sigurno da su životno zainteresirane da ostanu. Imamo 37 stipendista, imamo članstvo stranke, imamo i ove kojima smo pomogli s ovim paketima. Dakle, šta je tu? Mi očekujemo. Pitanje koliko očekuješ vas? Evo, ajde. Pola minute i... Prostite, ali ne možete mi vi govoriti što ću ja reći. Ja odgovaram na pitanje, vi ćete s toga uzeti ono što vam se sviđa ili ne sviđa. Dakle, mi ćemo kvotu glasova po našoj procjeni, prema toj infrastrukturi koju imamo, dići na oko 2500. Hoće li biti dovoljno za Albanice, to ne znamo. Ali evo, nemojte sad, ovdje se pola našalim. Ako budete svi vi imali u zbroju više od nas, ja vas vodim na račun. Dakle, ovdje se radi o tome da ovaj put imamo više kandidata nego u prethodnom broju, kad je bila izborba za saborskog zastupnika. I po tome ne očekivati da će biti potreban čak i manji broj glasova da se pobijedilo i ušlo u Sabor. Budući da iza mene stoji jedna vrlo ozbiljna organizacija Bošnjačka nacionalna zajednica Hrvatske,
koje nemaju za sebe negativne konotacije repova, za razliku od nekih drugih stranačkih priča i kandidata. Meni je zaista žao da ovdje nije sa nama i kandidat stranke demokratske akcije Hrvatske, također da se malo predstavi, jer cilj je bio da se svi malo poznamo sa nama i sa programom koje mi nudimo. Zaista mi je toga žao, ali veli, očekujem da ćemo dobiti dovoljno glasova, da imamo predstavnika konačnu nestranačku osobu i da imamo priliku da izaberemo kandidata koji dolazi redova, oni koji godinama već rade u korist svoje nacionalne manjine. I ja pozivam sve da izađu na izbore i da izaberu svoga saborskog zastupnika, na to imamo potpuno pravo. Što se tiče broja kandidata, normalno je demokracija jedan put, znači mi prolazimo jednu tradiciju, to je tako i uvijek se pomalo učimo tome i normalno je na neki način da se sada tako puno, neki vide priliku dobru u tome, ima razne razloga, neki vide dobru šansu da ponovo obnove i tako dalje, evo, i pojavno se neki broj kandidata. Treće vaše pitanje koje se odnosi na... Ja bih, iako ste vi odabrali koliko će ko imati glasova, stvarno odgovorio ovom gospodinu u jednoj rečenici. Neće Suad Salkić praviti nikakvo nadtijelo ako bude izabran u Hrvatski sabor. To tijelo će biti savjet za jedinstvo Bošnjaka, nestranačko, ali će natjerati sve asocijacije da nikad više ne padne na pamet da nas bude 9-10 kandidata, nego da imamo ovakve skupove 3-4-5 mjeseci prije parlamentarnih izbora, pa da izaberemo jednog ili dvojicu od kojih će moći jedan ići i u izvršnu vlast, a drugi biti sabor. U saboru. I tako treba dati svom savjetu. Razumijete, neću dijeliti kupovat ljude. Druga stvar, evo sad sam pogledao točno, ja radim od kuće do kuće kao što sam radio na upisivanju i popisu birača i kao što sam radio kao član Bošnjačke demokratske stranke u prošlom sazivu za gospodina predsjednika našeg Vučića Nečada. Ja sam mu dodio 90 glasova osobno, pa je zbog toga u saboru. Ja vam kažem i tvrdim odgovorno, tvrdim od svak će imati listić u nedjelju pred sobom. Nemojmo se zavaravati, ovo je jako dobro pitanje koliko ko. Evo ja sad imam, i daću vam moj mobitel, 1982 potvrđena glasa, jer radim od kuće do kuće. E, dobro, hvala, evo. Ja se nadam da ste zadovoljni sa onim savjetom odgovorom. To je, nema veze sa tijelom, nije to ni probna. Evo još kratko, i neko postavi svima pitanje, to razvodni situaciju. Molim te, ti si kratak. Hvala na pitanje, ja ću imati taman. Evo, sada bi... Prijavila se i Sena Kulenović sa pitanjem. Evo, molim Senu. Ne, ali ona se tamo iz ove strane javila. Hvala lijepo na pitanju. Zaista to je veoma, veoma bitno pitanje. Ja što
odgovoriti veoma kratko. Inzistirat ću na provedbi Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina u što boljem opsegu, to će biti uvjet da priđemo vladi, ma koja bude bila. Hvala lijepo. Hvala na pitanju, gospođi Kulenović. Ovo pitanje zapravo je dosta izvjesno. Ja smatram da će se to i dogoditi, da će zapravo jedan od nas, da se nadam ja, biti taj koji će odlučiti što ćemo napraviti, kome ćemo se prikloniti. Smatram da je to i dužnost svih nas da vam ovdje kažemo. Sigurno ću se zalagati za promjenu koja je prva u mom političkom programu, a to je pravo pozitivne diskriminacije. To je pravo ljudskog prava glasa na izborima. Te, naravno, provedbu ustavnog prava nacionalnog manjina, mislim, to je već istrošeno. Jer mislim da je puno bitnije izjasniti se ovdje kome ćemo se prikloniti. Odgovorno tvrdim, ovdje pred vama. Koliko budem saborski zastupnik ispred reda bošnjačke nacionalne manjine i drugih manjina koje ću zastupati, da sigurno neću koalirati sa desnom stranom, sa HDZ-om, već ću koalirati sa ljevicom. Jer sam ljevičar po duši i ta nam je politika puno prirodnija za ljevicu. Dakle, ukoliko ta ruka bude uistinu odlučivala o formiranju vlasti, a ne o tome da moramo ponovno na primjeni izbore, jasno je naš kriterij, ja to ponavljam uvijek, odnos prema matičnoj zemlji je temeljni kriterij koju političku opciju će Bošnjaci u Hrvatskoj podržati. Mislim da je to jasno. Mislim da je to jasno prema stajalištima lijevih stranaka, prema matičnoj zemlji, dakle oni tamo ne izlaze na izbore. Za njih je to samostalna, suverena zemlja. Ja sam bio sa Milanovićem 12. u općini Oraši, gdje je jasno rekao dole načelnicima, ovo je vaša zemlja, mi ćemo vam pomoći, ali vi ne možete rješenje problema hrvatskog naroda u Bosni tražiti u Zagrebu, nego u Sarajevu. Dakle, ako ta ruka ide na tu stranu, ako ta ruka bude odlučivala, ona će sigurno ići na lijevu stranu. S druge strane, kako će se cijena moći postići, to mislim da ne možemo sad razgovarati, možemo se onda sastati pa vidjeti. Samo da nije ono ja ću... da nije s osobnog interesa, a što je jako biti. Mladiću, mladci ne upada gdje riječ. Dobro, hvala. Molio bi ovaj... da se pridržavamo od odgovora. Dozvolite da završim, ako ne, ja ću dati nikakva nikakva. Dakle, teško je reći šta ćemo postaviti kao uvjet. O tome ćemo sazvat širi konsultacije unutar i nas, ali i ostalih pet manjina, jer da će, u tom slučaju ta ruka će biti prevrijedna i bojim se da je teško sad reći što ćemo zatražiti. E, hvala. Mislim da... Ajde, izvolim. Mislim, ljudi moji, gledajte koliko nas ovdje ima, 50. Da vi shvaćate koliko su ljudi zainteresirani za glasanje za saborskog zastupnika za Bošnjake. A to smo mi krivi, odnosno svi mi koji smo radimo ovdje. Do sada, u ovih 20 godina, nismo trebali imati čovjeka u vladi. Mi to nismo znali. A ima oči da vrtjaka vladu i rade i vladu. Vi se igrate, vas je 10 godina, a vi se igrate, nemate da ti sam stalo hvala. E, hvala. Mislim da smo ostali dužni, jer je direktno gospodinu Pršiću postavio pitanje Ceris, pa evo, 2 minute da odgovoriš. Pa da, da se pretite, kada ste ugovor između Republike Hrvatske i vlastiće država nacionalne manjine koja se stupa. Naime, radi se o tome da mi kao saborski zastupnik ne bi predstavljali samo Bošnjake u Saboru, nego 5 nacionalne manjine, a ovi drugi imaju priliku napraviti takav ugovor, a Hrvati u Bosni nisu manjina, nego su konstitutivni narod, tako, kao što znate. Dakle, sa Bosnom bi se mogao napraviti ugovor o dvojnom državljanstvu i drugim pravima nas kao manjine ovdje u Republici Hrvatske. Ali ove drugi, Albanci, Crnogorci, Slovenci i Makedonci, oni bi mogli imati takav ugovor, ko pitanje, to steca, tako, pitanje svoje manjine. To sam mislim. E, hvala lijepa. Idemo sada dalje. Kemal.
pitanja, da je vreme. Samo jedno. I da je da priveti koga? Ovako, pitam gospodina Avnića i gospodina Salkića. Šta će biti sutra, kako će se ponašati vas dvojica posebno, ako, a imaju pravo, Albanci sutra budu imali svog zastupnika. Usput ne pitam Vršića, jeste vi predsjednik ili predsjednik Bošnjačke nacionalne zajednice ili nacionalne zajednice Bošnjaka. I slažem se sa Nedžadom da će Bošnjačka demokratska stranka imati više glasova na kraju od svih ovih zajednica. Ovo je pitanje. Ovo je pitanje koje je postavljeno meni, a ja ću sa zadovoljstvom odgovoriti gospodine Kemale na njega. Ovako, budimo malo strpljivi jer vidimo da ima ovdje i pripremljenih pitanja i to. Svi se borimo i budimo realni u tome. Ovo je pitanje jako pripremljeno i dobro je upućeno, primjerice meni i gospodinu Avdiću, od strane gospodina Kemala, zna se u kojem je on tako. E sad, pošto mi svi znamo, ne trebamo se predstaviti. U ovome trenutku, ja vam odgovorno svima ovdje tvrdim, po pitanju šta bi bilo, da sigurno se ne bi ništa loše desilo bošnjačkom narodu da bude i Albanac, s obzirom koliko smo se podijelili. Jer smo govorili da je država da se nas podijelila, a mi smo sami krivi jer smo se podijelili. U te 4 godine bi možda došli, ne mora biti savjet kao što Salkić predlaže i ako bude izabran u Sabor, da će napraviti savjet koji će sigurno na etičkom kodeksu privući minimum 70% asocijacija, ali ništa Bošnjaci ne bi izgubili osim što bi imali priliku 4 godine da shvate da su izgubili do sadašnjih 12 godina, da su pogriješili, primjerice kao što sam ja pogriješio, ali zašto ja, svi smo mi ljudi, svi mi griješimo. Pa 4,5 miliona ljudi je pogriješilo kad je izabralo gospodina Sanadera, koji danas znamo gdje. Ja se nadam uskoro da će, vidite ove bivše do sadašnje zastupnike, ja jedini imam papir u cijeloj toj grupi da je gospodin bivši zastupnik 3,5 godine od svoga mandata u sukobu interesa. Ja sam se borio za taj papir, što bi u normalnoj demokratskoj zemlji neko se ne bi ni kandidirao od sramote. Pa znate šta meni ljudi govore? Pa više ni lud, ni bun, ni normalna ne bi glasio. Kjema, molim te, ne dobacuj. Izvoli, gospodine Alijan. On ima pravo odgovoriti što hoće. A ja? Nemam pravo nikad prekinuti. Ja vodim je. Ako dozvolite da odgovorim. Očito, gospodine Vukić, očito niste slušao kad sam kazao da će stranka Bošnjaka Hrvatske pobijediti. Pod broj 1. Drugo, ako pobijedi Albanka, ako pobijedi, ja vas uvjeravam da ona neće biti srpski advokat kao što je bio Hodžić. Sljedeće pitanje... Zašto mene predstaviš? Ja bih to odgovorio pitanje. Pa dobro, izvinim. Okay. Dakle, gospodine Pukić, ja ne bih predstavljao ni Bošnjačku nacionalnu zajednicu, nacionalnu zajednicu Bošnjaka, nego bih predstavljao Bošnjake, Albance, Crnogorce, Makedonce. U mom problemu, žao mi, nisam stigao do kraja. Molim vas. U mom programu, ja nisam stigao do kraja reći, je predviđeno formiranje jedne koordinacije među Bošnjačke asocijacije, asocijacijama i manjine koje bi predstavljali. Upravo zbog toga je odgovor na ono pitanje gospođe Sene je u tome da bi se mogli dogovarati što tražimo, jer leži u tome kad bi ta koordinacija trebala donijeti odluke, dogovoriti se što trebaju te manjine i što bi trebali tražiti od koalicijskog partnera u slučaju nekog koalicijskog dogovora. Ja sam ne bi sigurno donosio od takve odluke, nego bi pitao i druge što o tome misli. Upravo to je recept do sada pokazalo kako se dogovaralo i kako se radilo, da je to primjer kako ne treba raditi. Treba to promijeniti, upravo tome je stvar doći na situaciju da svi kažu svoje mišljenje i da mi kao Bošnjaci imamo suradnju među sobom, neovisno o tome da li se neko podupire po podobnosti, bilo kojem drugom principu, nego po onome što su naše stvarne potrebe i da to definira. Samo da pasti.
stari demistificiran. Ovako ćemo reći. Nedžad Hodžić je profesoru Pupovcu kao Srbinu već 12. zakačio cvijet Srebrenice na Vrbi i svim ostalim Srbima u Savu. Nedžad Hodžić je profesora Pupovca doveo u islamski centar na tribinu, a nije profesor Pupovca... Ne, molim vas, molim vas, mir. Ja vas molim da ne reagirate, završite. Profesor Pupovac je ovog ljeta otišao s Nedžadom Hodžićem u brati predsjednice u Srebrenicu i poklonio se srebreničkim žrtvama. I profesor Pupovac je doktor znanosti, veliki borac i veliki antifašista i političar od kojeg se ima šta naučiti. To što mi je on u klubu, a ja njemu predsjednik kluba, ja sam s tim ponosan, ako sa tim ima problem, ko nije svjestan da ono što ja o ćirilici govorim ovdje i potenciram, zašto mi u Srebrenici nemamo problem ćirilice, to je naše civilizacijsko postignuće da smo iznad ovih sitnih kalkulacija sa ćirilicom, jer ćirilica je samo pismo. Ja bih volio, mislim, mogu i ja nešto kazati. Ne. Može. Da samo jednu konstataciju kažem. Milorad Pupovac je helikopterom... nego upravo hoću da kajem naše iskustvo s njim. Zato smo došli ovdje da radimo. A nemojte da iskustvo s nama nije vrijedan spomena. Evo, odluva. Ovom narodu. Dobro večer, poštovanje svima. Vas je tu 7 kandidata, a negdje sam prošla da ima i 8. 8 kandidata. O ceni, samo da se nadovežem, tu nema i 50 ljudi. Vas osmorica, odnosno vi sedmorica, zar niste mogli da se skupite, da se nađete, pa da međusobno izaberete jedno predstavnika? Bravo, ja sam kasnije došao. Demokracija da se izabere jedan predstavnik Bošnjaka od 20, ne znam koliko tisuća, legitimirani Bošnjaka. I ovako nas je malo, i onda će biti još kvalitacija. Evo, to nije pitanje, to je konstatacija, hvala. Gospodin Ferit Krak ima. Pa imao bi dobru karakterizaciju čara kvalitacija. Ono što mene zabrinjava je to što većina kandidata se sjeti birača 15. mjesec dana prije izbora. Ja dajem savjet svima vama, kogod dobije izbore, da se pojavi u ove 4 godine, ne zadnjih 15 dana. A pošto često postavljam pitanje o pravima, Ustav, zakon, Republike Hrvatske, pravima nacionalnih manjina, ja bih samo zamolio gospodina Tabakovića da vam kaže na koji način on kao pravnik može pomoći svima nama i da se implementira zakon nacionalnim manjinama u jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Hvala. Hvala na pitanju. Već klasično, evo. Dakle, Zakon o pravima nacionalnih manjina ima članak 22, stav 2, 3 i 4, dakle, u kojem kaže da u jednakim uvjetima da bi trebao Bošnjak, pardon, nacionalna manjina da ima prednost. Međutim, ima još dvije kategorije ljudi koji imaju prednost, a to su invalidi i to su djeca branitelja. Dakle, imate sada tri kategorije u istim uvjetima. Dakle, niko nema prednost i to jeste nedostatak Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Ali nije samo tu problem, znate, nego je problem i članak 9 zakona o sustavu Republike Hrvatske, zakona, koji kaže da u onim sredinama u kojim nacionalne manjine imaju određeni postotak, da bi trebale nacionalne manjine participirati u javnim ustanovama, u vlasništvu općina, gradova i županija. Ni to se ne poštuje zato što je jedno mišljenje tamo navedeno iz 2006. godine, u kojem je rečeno da se ne bi trebalo, bez obzira što je Europska unija rekla da je kazneno djelo ako se ne zapošljavaju nacionalne manjine. Tako je kod vas bio problem u Cetingradu, tako je bio problem, dakle, u Gunji, vezano za škole, pa smo tu priču ispravili na način da je, osobno sam slučajno sudjelovao u tom nacionalnom programu za zapošljavanje, odnosno diskriminacije nacionalnih manjina. Međutim, imate jedan drugi problem.
Dakle, zakon je donesen, onda je donešena uredba Vlade Republike Hrvatske o zabrani zapošljavanja. I može se zapošljavati samo, dakle, to je opet jedna zapreka za zapošljavanje nacionalnog manjina, a to je, kaže, mogu se zapošljavati samo oni koji bi radili na europskim projektima. Dakle, imamo 4 brane za zapošljavanje nacionalnog manjina. Kako se to može ispraviti? Pa jednostavno, znači. Ovo što je govorio prethodnici vezano za ovu licitaciju što je gospođa Kulenović postavila. Dakle, u tom slučaju kada bi ja bio u situaciji da pregovaram u vladi kao što je bila ili manjinska vlada Sanadera, kada je Šemso Tanković ja mu napisao sporazum, dakle sa SDP-om pa je otišao ovaj HDZ-u, tad bi morali potpisati da će zaposliti 97 ljudi u institucijama sustava u ministarstvima koji nam pripadaju, da će morati, dakle, kompletnu strukturu zapošljavanja na pravi način. Molim te da damo šansu i drugim, hvala. Ovo je odgovor na... Ali dogodili smo se za pravila, ne možemo sad pustiti da to traje. Evo, Ivo je... Ja ću vam uzeti jedno dvije minute, jer ne mogu manje. Ja skoro da nemam pitanje za njih, nego imam pitanje za vas. U stvari, jedan savjet. Skratit ću, stvarno ću skratiti, pa neće ići od početka, doći ću samo, mi svi znamo taj dženet i džehennem. Pa su neki pomrli, pa kaže što su zaslužili, pa kaže džehennem, veli bacaj ga u vatru. I toj vatru su bili sami muslimani. Pa su onda pitali zašto nikoga nema ovdje ga čuva. Ma veli ne treba niko ovdje čuvati, jer ako neko počne bježati, onda će ga drugi povući zalege pa će se vratiti natrag. Nešto slično imamo ovdje. Ovdje ne treba da bude ovoliko kandidata, trebalo bi biti, u stvari vi bi trebali da razmislite, sad ste i vidjeli, predstavili su se da od njih pokušati izabrati dva. Ako ne izaberemo od njih, ako podelimo glasove, izgubit ćemo, jer ja raspravljam sa mnogim ljudima, pa imam jednog prijatelja Banca koji je isto tamo u odboru njihovom i garantira da će oni pobijediti upravo iz razloga što nas ima previše, što ćemo se mi podijeliti. Ništa, što je toliko radno. To je njihov. Abdullah Moftić, sljedeće pitanje ili konstatacija, hvala. Kratko i jasno. Spomenuto je ovdje bila suradnja Republike, nisam čuo, ali se rečeno Hrvati u Bosni, Bošnjaci u Hrvatskoj. Ima bilo konkretnije, realnije pitanje postavljeno. Strašće se za Čelica treba da bude u redu. Ali je li gospodin Pupovac zajedno s vama odšao u Konjović polje i bio drugo, pa rekao da postoji bosanski jezik. Djeru za javnost, vi njemu pravite uslugu za Čirilicu ili vama napravili uslugu za bosanski jezik u državi Bosni i Hercegovini, gdje su Bosanci, Bosnobošnjaci, konstitutivni narod. A u Republici Srpskoj, to priležku Pupovčevo, veliko prijatelj Bošnjaka, koji je ono što je rekao, htio reći, treba ošao helikopterom da bi se izbacili Bošnjaci s Ustava. To znam da ste. Hvala lijepo. Bravo. Molim ću, ne znam da ovo je... Svi da malo polako lijepimo etikete, dajemo nekakve stavove, definiramo ljude. Vi morate znati da je profesor Pupovac, ako o njemu govorim, antifašista od glave do pete. Antifašista od glave do pete. To je Bošnjak. Što se tiče bosanskog jezika, Ne, dobro, nemojte dobacivati, molim, daj završimo. Članak 8 Ustavnog zakona se u ovoj zemlji, dakle, to je temeljni spor. I ono sve što se događalo oko Čirilice i oko mog istupa na HTV-u je, mi članak 8 Ustavnog zakona apsolutno suprotno tumačimo od onoga kako ga tumači Karamarko. I mi tražimo da Ustavni sud donese pravorijek o tome, jer se ne može se tražiti da nešto što je zakon ćemo primijeniti ako to i kad hoće neka većina da prihvati. Ako tako postupamo, onda svaki zakon i primjenu svakog zakona možemo postaviti upitnik, onda ćemo imati analitiku. Dakle, ako nekome Čirilica u Vukovaru iz ovog ili onog razloga ne paše, idemo izmijeniti zakon, idemo ga maknuti 10 godina sa strane, ali onda ono što je zakon moramo primijeniti. Ako postavimo... Oko bosanskog jezika je bilo direktno pitanje... Folirana sviju. Oko
bosanskog jezika. Na jednom ručku, dakle neslužbeno u Saboru, sam mu ja rekao da potvrdi pred svim kolegama da je bosanski jezik, jer ja zastupam ono i učim od profesora Fuada Mulića, akademika, kako on tumači da je bosanski jezik osnova i srpskog i hrvatskog. I što ideš istočnije u Srbiju, to se govori lošiji srpski jezik, i što ideš zapadnije u Hrvatsku od Boste, to se govori lošiji književni hrvatski jezik. Dakle, mi s tim nemamo problem, bosanski jezik je osnova i hrvatskog i srpskog. Prvi rječnik bosanskog jezika je 200 godina prije Vukovog rječnika, prema tome tu su stvari jasne što želite i znam. Ako želite promatrati Vukovca kroz nacionalnost i našu frustraciju kroz četničke zločine, onda tu ne možemo ovo čovjeku tako razgovarati. Hvala lijepa. Evo, imali smo pitanje od gospodina Enesa Spajića, sam dobro čuo. Bajić. Bajević, Bajević. Enes. Enes iz Gudje, jel? Iz Velike Gorice. Iz Gudje. Ništa, potrošeno vam. Svima su nam usta puna poštenja, demokracije, poštivanja propisa, zakona i tak dalje. Ja pitam gospodina kandidata Suvana Salkića, budući je on član Bošnjačke demokratske stranke Hrvatske, na koji ste vi način u vašoj stranci riješili problem iznjedrivanja vašeg kandidata koji će vas zastupati na stranci? Dakle, samo malo, točno da objasnite proceduru, način, kako ste to napravili. Pa da svi znaju. Ovako, ovdje odgovorno stvarno svako sam vam riječ rekao, nemam, ne gajim nikakve iluzije, nadam se nekom čudu, zato što sam čovjek iz naroda. Ali na ovo konkretno pitanje, odgovor je vrlo jednostavan. Bošnjačka demokratska stranka, ja kao njen član rekao sam vam, ako uđem u Sabor ću zamrznuti svoje članstvo, ali sam isto tako na vanrednoj skupštini te stranke u Sisku rekao da ne moram biti ni u jednom tijelu te stranke, da ću dokazati, ali doslovno da ću dokazati, najmanje kod dvije najbitnije institucije u ovoj državi, da je Nedžad Hodžić lopov čovjek. I ja sam to dokazao kod povjerenstva. Molio bih. Evo, nije lopov, ukrojen. Hajde. Ovako će se. Ovako, s obzirom da je kratak odgovor. Odgovor vam se razindruži. Odgovor. Odgovor vam se nije zasjedalo i nije donijelo nikakvu odluku, pa može potvrditi predsjednik glavnog odbora koji sjedi ovdje u publici. Jedino tijelo koje tu odluku može donijeti, nego iskoristio pečat gospodin Hodžić i otišao i sam sebe kandidirao. Sam je sebe kandidirao bez jednog tijela stranke. Odgovorno vam tvrdim, vi koji niste na ovoj strani ovih sarubnog područja Zagreba, ne, koji su u njemu. Hvala vam. Ne, čekajte, molim vas. Tvrdim jer sam... Ne. Jer sam potpredsjednik stranke, razumijete? Lako, ima odgovor ovaj koji je prošao. Možemo li mi zamoliti, mi ovdje, mi smo ovdje domaćini organizatori. Bravo, profesor. Učili smo napor da vas se ovdje pozovemo. Stranačke probleme BDSH, izvolite riješiti. Bravo, profesore, tako je. Dakle, ja kao član stranke nisam sudjelovao, a imam saznanja da nijedno tijelo stranke nije donijelo odluku da se Nedžad Hodžić kandidirao. Ako ima prisutnih članova, imamo ovdje predsjednika nadzornog odbora, imamo predsjednika glavnog odbora u publici, ako ja govorim laž, neka oni kažu. Imate vaša osobna stvar je to. Ne, molim vas, nemojte se ubacivati. Zašto se ne bi ubacivali kad on priča glupo? Ima se priča glupo! Nemo, molim te, nemoj se. Doviđenja, ovo prelazi u prijetnje. Ne. Vi se doviđenja, vi se uzeti. Odgovorit ću, 3 minuta. Ja molim, koga zanima da ostane još jednu minutu. Dajte mi. Koga zanima da ode, koga interesuje, čini mi se da ovo.